Mještani mjesne zajednice Gornji Rahić već duži vremenski period bore se sa problemom zagađenosti rijeke koja protiče kroz ovo naselje. Crna voda, uginule ribe i nepodnošljiv i neugodan miris koji dopire i do domaćinstava, svaki dan sve je jači. Prema riječima stanovnika Gornjeg Rahića, uzroci zagađenosti vode za sada nisu poznati, ali postoje sumnje da je jedan od uzročnika može biti i otpadna voda privatne firme koja se nalazi u gornjem toku rijeke. Ogorčeni mještani nisu htjeli javno govoriti o problemu, jer kako kažu, slika govori više od 1000 riječi. Edin Ređić, član Upravnog odbora Sportsko-ribolovnog saveza Bosne i Hercegovine, kaže da je i ovoga puta za pomor ribe kriv ljudski faktor. Prvenstveno zbog poplava 2014. godine radilo se na proširenjima riječnih korita. Usled toga došlo je do uništavanja riječnog dna koje je sada postalo porozno i koje sada umjesto da služi kao korito za protok rijeke, ono bukvalno upija vodu. Zatim navodnjavanja bašta i imanja u priobalnom pojasu također je smanjilo protok vode. Zatim, sva kanalizacija iz mjesta koje ste napomenuli u vašem pitanju završava u koritu rijeke Brke. Samim tim povećan broj nitrata i drugih hemijskih elemenata utiču na proizvodnju, odnosno na nagli porast alge koja, da bi opstala, troši veliku količinu kiseonika koju oduzima ribama. Riba također umire zbog toga. Za ovu situaciju postoji nekoliko rješenja, od kojih je prioritetna sanacija kanalizacione mreže. Postavljanje vodenih barikada, odnosno kaskada, gdje bi se voda vještački zadržavala u koritima, barem u ovo vrijeme ljetnih mjeseci, spriječiti odlaganje smeća i drugih otpada u blizini korita i u samo korito rijeke Brke i vršiti redovno jesenja i proljetna poribljavanja da bi se biodiverzitet rijeke Brke koliko toliko spasio. Jedna od aktivnosti Saveza je i poribljavanje. Trenutno smo u pregovorima sa vladom Brčkog distrikta, tačnije odeljenje za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, koji su, recimo tako, vlasnici rijeka i priobalnog pojasa u Brčkog distriktu Bosne i Hercegovine. Mi ćemo se naravno potruditi da uz pomoć svih naših građana, prvenstveno članova svih udruženja koja čine Savez i svih naših volontera, svih donatora, pokušamo da maksimalno iskoristimo period poribljavanja da sa što većom količinom ribe i sa što kvalitetnijom mlađi pristupimo poribljavanju. U inspektoratu Brčkog distrikta nisu htjeli komentarisati ovaj slučaj uz napomenu da su njihovi službenici tek danas izašli na lice mjesta i da će javnost o detaljima biti informisana do kraja radne sedmice.